Pelješac već bilježi dobre turističke rezultate. Otvaranjem Pelješkog mosta, koji će drugi po veličini hrvatski poluotok približiti kopnu, skratit će se vrijeme putovanja. To će zasigurno značiti dolazak još više gostiju. Turisti su stigli. Pelješac privlači sve više gostiju iz čitavog svijeta. Obožavam Orebić. Ovdje nam je veoma lijepo. Vrijeme je bilo dobro, hrana ukusna na cijelom Pelješcu. Baš uživamo, a možda se vratimo već u rujnu. Mi dolazimo već od 80. u Vigan, dole zbog surfanja. I ovoga, tako da smo tu zapravo kao kod kuće. Ostaćemo tako 3 tjedna otprilike. Putujemo cijelom hrvatskom obalom, od Zadra do Dubrovnika. U svakom mjestu ostajemo 2-3 dana. Odlučili smo doći ovamo jer nismo poznavali ovaj dio obale. Čini se kako se turizam vratio na staro normalno. Brojke su u predsezoni sve bliže onim rekordnim. Predsezona za 200% indeks je bolji nego lani, 52.000 noćenja. I mogu reći da smo na 19. ostvarili 90% prometa u odnosu na 19. 2 godine za redom najbolji mali hotel u Hrvatskoj, ove godine je Eko hotel. Prva sezona s Pelješkim mostom ostaće u dobrom sjećanju, a već se vide i promjene. Ta promjena je već počela recimo i prije pandemije, kad su se počele masovno kupovati kuće na Pelješcu. Svjedoci smo toga jer kako je hotel otvoren cijelu godinu, svi ti stranci koji dolaze u zimskom periodu da bi potražili eventualno neku nekretninu, odsjedaju kod nas. Promjene će se najviše osjetiti u Stonu, kojem se plaše kako će, dok se ne završi stonska obilaznica, postati prometno usko grlo na putu do Dubrovnika. Zato što će ići sve preko mosta i sve preko Stona, dok iduću godinu da bude otvoren i stonski most ovaj. Zato će najveći pritisak upravo biti ove godine, 7. i 8. mjesec, da nećemo moći stići toliko posla. Prvi automobili preko Pelješkog mosta trebali bi krenuti sredinom ljeta. Nadajmo se, punih turista željnih odmora. Pelješki most je završen, a za njegovo puštanje u promet nužan je dovršetak barem nekih pristupnih cesta. Kako teku radovi, te kada će ceste i koliko kilometara biti u funkciji, na terenu provjerava Vicko Dragojević. Evo, mi se nalazimo u mjestu Zaradeže, mjesto gdje će se za koji mjesec automobili najprije proći kroz dugi tunel Debeli Brijeg, te se upravo ovdje spojiti na cestu preko Pelješca i tako dalje. Kao što vidimo, u ovim trenucima cesta je asfaltirana, sve je spremno za postavljanje ograde, a sve ovo bi trebalo biti završeno do 13. srpnja, kada bi ceste, pristupne ceste zajedno sa Pelješkim mostom trebale proći tehnički pregled. Hoće li se stići do tog datuma? Otkriće nam Davor Perić iz Hrvatskih cesta. Koja dionica ceste je sada najaktivnija? Dobro večer i dobrodošli na gradilište pristupnih cesta. Evo, na ovome dijelu od mosta Pelješac pa do mjesta gdje sad stojimo na čvorištu Zaradeža definitivno je najaktivnije. Angažirano je više od 500 ljudi i izvođač je uložio velike resurse i napore kako bi dostigao spomenuti rok 13. srpnja ove godine. Kako čujemo, angažirano je jako puno ljudi i radi se zapravo bez prestanka. Da, na pojedinim dijelovima dionice, prije svega najduljem tunelu, na pristupnim cestama, tunelu Debeli Brijeg, radi se 24 sata. Tamo su istovremeno i ekipe za završetak građevinskih radova kao i elektroinstalateri. Tako da je velika je gužva na trasi i izvođač stvarno ulaže sve napore kako bi završio na vrijeme. Važno je naglasiti našim gledateljima kako najprije ovaj dio ceste do samog Pelješkog mosta obavlja tvrtka Štrabag, dok ovaj dio ceste preko Pelješca obavlja grčki investitor, odnosno grčki izvođač radova. Do kuda su stigle ceste preko Pelješca? Dakle, u nastavku od čvora Zaradeže gdje smo sada, očekuje nas za puštanje u promet ovo ljeto još i prvih 10 km stonske obilaznice. Dakle, to je praktički negdje polovica dijela projekta kojeg izvodi grčki izvođač tvrtka Avax i očekujemo da će i taj dio, dakle tih prvih 10 km biti spremno ovo ljeto zajedno sa mostom Pelješac i pristupnim cestama. Do ovoga ljeta, dakle za ovo prvo puštanje, promet bi trebao ići preko Pelješca i oko Stona. Stonjani se boje uskoga grla. Hoćemo li to ovoga ljeta imati neke gužve ili zastoje, odnosno, jer cesta je zapravo jako uska?
Pa da, dakle, promet će završavati u čvorištu Prapratno, gdje će se usmjeravati na mjesto Ston i to će tako biti sve do kompletnog završetka projekta, dakle do ponovnog priključenja na magistralu. Za to je ostala još posljednja dionica, posljednjih 8 km koji uključuju most Ston i još dva tunela i to očekujemo krajem godine. Evo, kao što smo čuli, dakle, još mjesec dana otprilike i bliži se taj datum tehničkog pregleda cesta. Ukoliko ceste, pristupne ceste prođu taj tehnički pregled, otvorenje mosta i pristupne cesta će ovisiti o slobodnim datuma uglednih dužnosnika koje bi trebali stići na otvorenje.